Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu: Nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče Otac koji me posla. Ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Pisano je u prorocima: Svi će biti učenici Božji. Tko god čuje od Oca i pouči se, dolazi k meni. Ne da bi tko vidio Oca, doli onaj koji je kod Boga, on je vidio Oca. Zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje, ima život vječni. Ja sam kruh života. Očevi vaši jedoše u pustinji manu i pomriješe. Ovo je kruh koji silazi s neba. Da tko od njega jede, ne umre. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje, za život svijeta. Hvaljen Isus i Marija, braćo i sestre, u današnjem evanđeoskom odlomku kojega razmatramo još uvijek u vazmeno vrijeme, razmišljamo kako Isus nas poziva bliže Bogu. Poziva nas u vjeri bliže Euharistiji i kaže danas Isus da nitko ne može doći k njemu ako mu to nije dano, ako nije pozvan, privučen od Oca. Evo i tu Isus direktno misli na dar vjere. Mi ne možemo puno toga činiti svojom snagom. I isto tako Isus, kada gledamo njegova čuda, njegova ozdravljenja, Isus je to činio po vjeri onih koji su mu pristupili. Evo isto tako, kada gledamo sam dar Euharistije, Isus nam je ostavio dar koji nam ne može zamijeniti ništa na svijetu. Znači, mi kad sudjelujemo u svetoj misi, ako samo izvanjski razum si gledamo ono što svećeni govori, što čini, to nam neko ko ne poznaje Euharistiju, to mu se neće činiti nešto zanimljivo, ni posebno, ni neće u stvari shvatiti, ni moći dokučiti što je to Isus nama htio reći. Ali Isus nam ostavlja taj kruh koji je hrana za život vječni. Kaže, tko blaguje od ovoga kruha, ima život vječni. Na neki način za nas je vječnost već počela. Mi već sad ono što živimo, to je već na neki način vječni život, a smrt će biti samo prelazak u jedan drugi oblik života. Ako živimo uistinu po vjeri, i ako se trudimo živjeti onako kako nas je Gospodin pozvao. I evo, već danas jedan, možemo reći, ispit savjesti za nas, kako se odnosimo prema Euharistiji. Kada odlazimo na Euharistiju, kako se pripremamo, koliko cijenimo u stvari taj dar koji nam je dao. I onako jedno pitanje, koliko puta u životu smo otišli na svetu misu, a da nije bila nedjelja, a da nije bio neki blagdan. Evo, koliko puta smo posvetili Bogu tih pola sata ili sat vremena u nekom običnom danu, ponedjeljak, utorak ili srijeda, kada se ništa posebno, pod navodnicima, ne slavi u crkvi. Isus podsjeća na hranu koja je prolazna. Evo, mi često, nažalost, sve dajemo i borimo se za to prolazno, za prolaznu hranu, za prolazne stvari. Ali on naglašava koliko je važnije ono vječno, život vječni. Evo, budimo svjesni da svaki naš dan, svaka naša misao, riječ, djelo, da uvijek već sada se odražava na vječnost. Znači, mi već sada se borimo Božjom snagom za vječni život. I mogućnosti smo taj vječni život izgubiti. Nemojmo to nikad zaboraviti.